Vrijeme je za buđenje. Proročanstva Starog Zavjeta jasno su najavila dolazak Mesije, od rođenja djevice u Betlehemu, preko patnje i smrti za naše grijehe, do uskrsnuća treći dan. Isus Krist ispunio je svako od tih proročanstava s nevjerojatnom preciznošću, a nijedna druga osoba u povijesti nije odgovarala tim detaljima. Povijest potvrđuje biblijska proročanstva, pad Babilona, uspon Grčke i Rima, kao i uništenje Jeruzalema 70. godine. Sve se dogodilo točno kako je zapisano. Danas svjedočimo novim znakovima vremena. Izrael, ponovno rođen 1948. godine, znak je Ezekielove vizije o suhim kostima koje oživljavaju. Vidimo saveze Rusije i Irana, uspon Kine, te rastuće napetosti oko Izraela i planova za treći hram. Sve to ukazuje na ispunjenje biblijskih proročanstava i približavanje Božjeg kraljevstva. Isus nas je upozorio da prepoznamo znakove vremena i budemo spremni. Pripremite svoja srca, tražite istinu i ostanite čvrsti u vjeri, jer Isus uskoro dolazi. Vrijeme je za buđenje.